Staza za mlade znači već se Bosna, najbolje govori ovaj skup i malo prije sastavljeno kod spomenuti. To je razlog zbog čega se sotonizira Hrvatska Bosna jer ona je jedina prepreka nestanka Hrvata svojih prostora, a upravo zahvaljujući Hrvatskoj Bosni mi smo danas ovdje i u životu. Zato mi je zadovoljstvo pozdraviti vas sve skupa i čestitati vam 27. obljetnicu Hrvatske Bosne. Prije 27 godina legalni legitimni predstavnici osnovali su Hrvatske Bosne u okolnostima kada je bjesni rat u Hrvatskoj punom žestinom, a ona je napadana, kao što vi znate, sa prostora Bosne i Hercegovine najveće mjere. Kad je pao grad Vukovar, kad se rat sasvim jasno prenosio sa prostora Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, kad je polovina Bosne i Hercegovine bila okupirana od strane JNA i paravojnih formacija RDS-a, kada je razoran napad na selo Ravno i načinjen veliki zločin, kada Bosna i Hercegovina i njezino vojsko nije pokazivalo nikakav interes da se očituje povodom napada na Hrvatsko selo Ravno, te da to je dobro sažeto u izjavi tadašnjeg predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića koji je rekao da to nije naš rat. To je bilo vrijeme kada su Srbi i muslimani već imali organizaciju, unutar organizaciju i političku i vojnu za prilike koje su slijedile. Zato Hrvatima u BiH nije preostalo ništa drugo, nego da se oni sad organiziraju i stvore Hrvatska zajednica 10%, koja se ubrzo pokazala kao važna, prava, pravovremena, odgovorna odluka hrvatskih predstavnika vlasti. Ovo je prigoda zahvaliti upravo onima koji su načinili tu odluku, ali ujedno onima koji su u mirnom ratu dali najviše, od kojih većina je dobar dio dao svoje živote, veliki dio je ranjen, dao dijelove svoga tijela i života. Dugujemo zahvalnost onima koji robijaju po kazamatima međunarodnih i domaćih zatvora, kao i onima koji se moraju skloniti ne bježeći od pravde, nego od nepravde i progona s ovih prostora. Odluka o odobrenju Hrvatske Bosne bila je bitna, to se pokazalo vrlo brzo kod agresije na Bosnu i Hercegovinu, pri čemu je HVO kao vojska hrvatskog naroda koja je osnovala Hrvatska Bosna obranila najveći dio prostora gdje su Hrvati bili većina, uključujući grad Mostar, koji bi doživio sudbinu Sarajeva koje je u to vrijeme bilo u okruženju potpuno okruženju blokade. Hrvatska Bosna nije stala na tome. Ona je organizirala život na cijelom prostoru, bolje nego na druga dva prostora gdje je dominirala armija BiH i Vojska Republike Srpske. To pokazuje podaci o ukupnom prihodu, o redu i mjeru u tom prostoru, o tome da je tu napravo najmanje zločina i da nije bilo zgrada i da je bilo na kraju drugih većih problema terorista. Hrvatska Bosna je udarila temelje brzom napretku iskoraku, velikom iskoraku na mnogim oblastima na ovim prostorima. U prvom redu oblast je znanosti. Na cijelu sa sveučilištem koje je pokrilo većinu oblasti svojim fakultetima i koje je stvorilo vlastiti kadar koji je stasao obrazovanje, stasao na ovim upravo na to sveučilište. Oblast je zdravstva gdje svaki dom zdravlja je dosta dobro razinu, svaka županija sa gradom većinama na bolnicu, posebno je značaj kliničke bolnice Mostar koja u opremi i kadru i uslugama zaostaje za bolnicama puno više tradicije na cijelom prostoru bivše Jugoslavije. Posebno slučaj sa gospodarstvom. Zahvaljujući našim gospodarstvenicima, hrvatske općine koje su bile na značenju u porazdenosti u Bosni i Hercegovini prije rata, danas su one na čelu općina sa najboljim gospodarskim statusom u Bosni i Hercegovini. Mi se razumijemo vremenom slično kao 1991. godine, samo što se nekine. Dok su Hrvati radili, drugi se bili danas autoriziraju. Danas se omogućavaju da nam dozvoljaju prava, da nas ekonomski blokiraju. Zato je na svima nama da se mobiliziramo, da nam to bude bilo za vrijeme emocije, da ojačamo zajedništvo, da li nam podršku naših predstavnicima u budućoj vlasti, da izborimo jednu pravnost, jedan takav VK ima budućnost. Hvala lijepa, živjeli.